poštovane kolegice i kolege, zastupnice i zastupnici Hrvatskog sabora. U ime kluba Samostalne demokratske srpske stranke, nakon konzultacija sa zastupnicima kluba nacionalnih manjina, odlučili smo se na ovaj korak kako bismo ovaj Sabor i eventualno hrvatsku javnost, u čemu nemamo pretjeranih iluzija, jer nismo primjereno organizirani, niti imamo očito primjerena sredstva prisile na dinamiziranje javnog mnijenja. Odlučili smo se unatoč tome da kažemo kako u posljednje vrijeme i posljednjih dana se sužava prostor za normalno djelovanje zastupnika nacionalnih manjina. Neposredan povod za to je dopisnica koju je primio naš kolega Nedžad Hodžić, zastupnik Bošnjačke i drugih manjina proisteklih iz redova bivših jugoslavenskih naroda. Dopisnica je stigla na Hrvatski sabor na Markov trg i sljedećeg je sadržaja. S obzirom na to kakav je sadržaj i koliko se često može pročitati na portalima, pa i u porukama pojedinih ljudi koji dobivaju prostor u javnim medijima i koji stimuliraju ovakve poruke, i budući da je anonimna, razriješen sam bilo koje obaveze da poštujem privatnost i privatni karakter ovoga što ovdje piše, jer to privatno nije. Kako se usuđuješ, đubre jedno muslimansko, izgovarati sveto ime Vukovar iz tih usranih muslimanskih smrdljivih usta njuške? Gubi se u svoju zaglupljenu Bosnu i Hercegovinu i tamo seri po Srebrenici i drugim grobištima i po mogućnosti kupi kartu u jednom smjeru da te mi Hrvati više ne moramo ni gledati ni slušati, na kraju odi u 3 pičke materine. Ovakvih poruka ovih dana, tjedana, godina smo se svi naslušali, ali nismo jednako osjetljivi na njih. Kad se upute prema nama od nekog drugoga, od nehrvata, od nesrbina, od nebošnjaka, onda reagiramo i jako smo osjetljivi. A kada se uputi prema nama, od nekog drugoga prema nekom drugome, onda zato osjetljivosti nemamo. I budući da takve osjetljivosti nemamo, onda nam se ovakve stvari događaju. Budući da se u našoj politici i našoj javnosti Budući da se u našoj politici i našoj javnosti smatra da je ovo normalno i da smo se navikli na ovu vrstu fašističkih poruka koje mogu završiti zlom, kao što su završavale 1991. i 1992., 1993. i 1994. Pred danom gdje smo se svi dužni sjećati, a ne voditi političke obračune, gdje smo se svi dužni pokloniti žrtvama, a ne tjerati na poniženje druge. Bila mi je dužnost da pročitam ovu dopisnicu
Oni koji je nisu čuli, koji su imali prečega posla, sigurno nisu ništa izgubili.